Marko Dupančić, na koji način će pandemija utjecati na transformaciju agencije? Kompleksno E, pitanje, da, možemo o tome pričati stvarno satima. Ona već sad utječe, ona je već sad utjecala. Prvo što se jako puno kukolja odvojilo od žita, otprilike da po nekim računicama 40% agencija već sad ne postoji, niti će se kasnije ikad više upaliti kao takve, to je broj jedan. Druga stvar, tehnološki napredak i cijela ona priča koja sad iza toga od klika, online bookinga i tako dalje će strašno utjecati na to, do opće načina putovanja, količine putovanja, načina bukiranja, stvarno možemo o tome satima, a evo Marko, ja ukoliko ostaviš svoj e-mail, ja bih ti poslao jednu prezentaciju, baš koja se isključivo tiče upravo toga kako će ova pandemija utjecati na transformaciju kompletnog turističkog sektora, uključujući naravno naglasak ako sam iz agencija pogotovo na nas. Ali apsolutno je utjecat će još i više i moje osobno mišljenje da je ova pandemija pogotovo kroz turizam pokrenula četvrtu tehnološku revoluciju. Marko Marić, koja je situacija u smislu otkazanih, a naplaćenih aranžmana? Pretpostavljam da ovdje pitanje za ove agencije